Prirodna bogatstva šuma i voda nemjerljivo su vrijedan resurs Lijepe naše. Upravo povodom početka proljeća te Svjetskog dana voda i Svjetskog dana šuma, održana je aktivnost puštanja ptica u prirodu. Ovo obilježavanje i dana proljeća i dana šuma i dana voda, odnosno dva biotipa koji se spajaju, poveznica im je zajednička. Danas to puštanje zdravih jedinki ptica u slobodu, povezuje ih najveća ptica danas puštena, orao, koji pripada oboma biotipovima, znači i šumskom i vodnom biotipu. Jer se kaže u šumi gnjezdi, a na vodi hrani. O prirodnim staništima i životinjama koje se nalaze u njima nešto su više naučili učenici Bebrinske osnovne škole. Vidjela sam rode i Sove i ovog orla. Pustili su ih u šumu. Puštali smo rode, sove i orla smo pustili na slobodu. Je vas bilo malo strah? Ne. Zašto te nije bilo strah? Ne znam. Bilo me jes malo, ali mislio sam da će me napast, ali neće. Danas je prvi dan proljeća, ujedno i Svjetski dan šuma, sutra nam je Svjetski dan voda i nekako lijepo smo zaokružili cijelu tu priču. Budući da i u prvom i u drugom, zapravo kroz cijelu razrednu nastavu, spominjemo ptice, selice, očuvanje prirode, klimatske promjene, znači mislim da je ovo stvarno super prilika i za njih i za nas učiteljice, jer evo iz prve ruke su sve mogli saznati, vidjeli su rode, jel, znači inače ih vidimo samo gore na drveću. Uz prisustvo djece, jer želimo educirati sve, pogotovo ove naše najmlađe, da znaju da vide šta se događa, da ih naučimo što činiti ako naiđu na ozlijeđenu pticu i naravno kako se ponašati u prirodi. Svake godine educiramo da se svaka mlada sova koja je pala u parku ne uzima, jer mama joj je tu, da se stavi na granu, na najbliže drvo, jer mama će doći. I to se sa nekih stotinja, koliko smo sad završi, recimo 20-ak, 30-ak, znači 60-70% je to ipak imalo efekta, da ljudi sada, sova mi je pala u dvorište, bor, digni ju na prvu granu, ona će za dva dana proletit, jer ona je poletuša, ona je probala letit, pa je sišla. Cijeli je događaj ostvaren u suradnju javne ustanove Natura Slavonika s Centrom za zbrinjavanje zaštićenih životinja Ruščica, Hrvatskim vodama i Hrvatskim šumama. Pušteno je 6 ciconija, odnosno bijelih roda, pušteno je Tito Alba, 3 sove kukuvije, puštene su ovoga, 2 vjetruše kliktavke i pušten je orao bjelorepan. Što je izuzetno mi zadovoljstvo što je on pustio, vidjeti s kojom snagom, s kojom silinom je on odletio. On je imao slomljeno krilo i bio je dosta dugo kod nas u centru i oporavio se. Nema mu ništa ljepše, ističe, nego kada se ptica punim zamahom vrati u prirodu, od tamo odakle je i potekla. Te sve životinje su tijekom jeseni, neke rode nisu uspjele otići, ostale su kod nas u centru preko zime i sad su se stvorili uvjeti da se vrate u prirodu. Evo vidite kako one već kupe ribice, žabice, sve ostalo. One će se sad, pogotovo s dolaskom ovih roda, s njima skupiti i prilagodit će se novim uvjetima i to je to. U centru se skrbe za razne životinje, često i ptice, jer zbog ozljede ili bolesti moraju prezimiti i pričekati toplije dane. Najbolji uvjeti su im uvijek priroda, jel? Ali toliko koliko moraju taj dio oporavilišta, odnosno dok se oporave, koliko moraju proći biti, ajde nazovimo u zatočeništu, odnosno u lječilištu, ajde, ovoga, Toliko nastojimo da im učinimo da im bude taj dio period ozdravljenja i izlječenja, da im bude što bolji i da ovoga što bezbolnije prebrode taj dio zatočeništva. Brodsko-posavska županija je bogata poplavnim šumama uz rijeku Savu, čineći biocenozu različitih vrsta biljaka i životinja. Uz zaštitu tih staništa sve više naglaska se stavlja i na promidžbu. Sad je gotov jedan veliki projekt planovi upravljanja, znači gdje smo odredili i zonacije svih zaštićenih područja, odnosno zonacija to je dio prostora koji je pod nekim oblikom zaštite prirode, ali je dozvoljeno, znači za ulazak može
može se koristiti i za turizam. Tako smo i ovu lokaciju koju smo odabrali ovdje na Komoračnom, općina Klakar, to je područje ekološke mreže, a vrlo je blizu, znači posebnog ornitološkog rezervata Bara Dvorina. Tako da i ovo je savršeno područje za puštanje ovih ptica koje smo danas imali ste priliku vidjeti. S namjerom očuvanja prirode, ali i edukacije javnosti o ekosustavima, klimatskim promjenama i drugim važnim temama i dalje će nastaviti.